Riječki planinarski križni put Akademsko-katoličkog društva Jeronim. Tekst pater Vatroslav Halampek. Čitaju Kristina Pilipović, Helena Anušić i pater Ivan Dominik Iličić. Gospodine Isuse, htio si se roditi i proživjeti naš ljudski život koji je nakon grijeha prvih ljudi obilježen grijesima i slabostima. Da nas izbaviš od zla i zloga, podložio si se ljudskoj zlobi i niskosti. Na sebi si osjetio svu težinu ljudskih zakazivanja. Nastojimo se ovom pobožnošću suživjeti s tvojom ljubavlju koja te vodila za naše spasenje. Pridružujemo tom svojem hodu, višestoljetni hod hrvatskog naroda, koji je tvojom ljubavlju obilježen, ali je istodobno s tobom sudionik mnogih patnji i stradanja, koja smo si sami, a često i drugi prouzročili. I svijetli primjeri naših svetaca i blaženika, naših djedova i baka, naših očeva i majki, naših zauzetnika za svekoliko dobro čitava naroda, svjedoče nam o njihovoj vjernosti i ustrajnosti, a još više o tvojoj brizi za naš narod. Pouči nas nositi svoje teškoće zajedno s tobom, a ti ih prinesi Ocu za naše spasenje. Prva postaja. Isus osuđen na smrt. Pilat opet uđe u dvor, pozove Isusa i upita ga: Ti li si židovski kralj? Odgovori Isus: Kraljevstvo moje nije od ovoga svijeta. Na to mu reče Pilat: Ti si dakle kralj. Isus odgovori: Ti kažeš, ja sam kralj. Ja sam se zato rodio i došao na svijet da svjedočim za istinu. Tko je god od istine, sluša moj glas. Reče mu Pilat: Što je istina? Kad je Isusa izbičevana i trnjem okrunjena predao svjetini, Pilat, taj skeptik koji ne zna što je istina, izrekao je najdublju istinu: Evo čovjeka. Da, na to je čovjek sveden po grijehu. Za istinu o grijehu, ali i otkupljenju svjedoči Isus. Ide u smrt, osuđen, ali je gospodar situacije. Sam je đavla nazvao lašcem i ubojicom od početka. I ovdje se na Isusu to obistinjuje kada i samu istinu želi ubiti. Svaki ubojica, počevši od Kaina, zavidnik je i lažac, jer u lažnom uvjerenju sanja o tome da i smrću ukloni drugoga koji mu je opomena već svojim postojanjem. Stoga i crkva koja prijanja uz Božju istinu o čovjeku nalazi uvijek zagrižene protivnike koji još ogrnuti vlašću i silom prisvajaju sebi monopol nad istinom. Dobro znamo kako se to obistinilo na blaženom Alojziju Stepincu. On se snagom istine za koju je živio i umro odupirao lažima, a i danas zagovara naš hrvatski narod da ustraje u postojanosti koju je sam crpio u istini Isusa Krista. Gospodine Isuse, molimo te za dar mudrosti i jakosti, da se suprotstavimo onima koji sude i tlače nevine. Molimo te za mir i strpljivost kada nama sude. I molimo te za oproštenje svaki put kada se u našim srcima rodi osuda. Druga postaja. Isus prima na se križ. Pošto ga izrugaše, svukuše mu plašt, obukoše mu njegove haljine, pa ga odvedoše da ga razapnu. I noseći svoj križ, iziđe na mjesto zvano Lubanjsko, hebrejski Golgota. A govoraše svima: Hoće li tko za mnom, neka se odrekne samoga sebe, neka danomice uzima križ svoj i neka ide za mnom. Tko hoće život svoj spasiti, izgubit će ga. A tko izgubi život svoj poradi mene, taj će ga spasiti. Ta što koristi čovjeku ako sav svijet zadobije, a sebe samoga izgubi ili sebi naudi? Križ u kršćanskoj terminologiji ima posve određeni smisao. Nekršćani bi možda rekli: uzmi stvarnost kakva jest sa svojim teškoćama. Tako bi se stvarnost mogla promatrati kao istoznačnica križu. No to za nas kršćane nije.
Isus naime veli da se uzme križ i da se ide za njim. Tu se pokazuje kao pravi pastir, predvodi nas i u nevoljama, a zapravo jedini pravo i potpuno osmišljava naše nevolje, odnosno križeve. Tek u našem hodu za Isusom s križem mi shvaćamo da smo upućeni prema novoj stvarnosti. Nije li upravo to prožimalo blaženoga Miroslava Bulešića kad se u nimalo lakoj stvarnosti latio Kristova križa u poslanju koje mu je Isus namijenio? Stoga je s pravom kardinal Kuharić za njega rekao, pozivajući se na Bulešićeve riječi: žuditi za mučeništvom može samo onaj koji je prožet Bogom, koji je prožet do dna srca Duhom Svetim, koji je ljubav. To je ljubav. Mučeništvo je ljubav. Mučeništvo je pobjeda nad svim mržnjama. I mi prihvaćamo Kristovu stvarnost s križem i slijedimo ga svakodnevno kao Bulešić i mnogi naši hrvatski mučenici, uzdajući se i u njihov zagovor. Gospodine Isuse, udijeli nam svijest da nema istinske ljubavi bez križa. Molimo te za snagu da se suočimo sa svojim križevima i ponesemo ih kao dar, a ne kao teret, puni ljubavi koji nas učiš. Treća postaja. Isus pada prvi put pod križem. Đavao ga onda povede na goru vrlo visoku i pokaza mu sva kraljevstva svijeta i slavu njihovu, pa mu reče: sve ću ti to dati ako mi se ničice pokloniš. Kad se đavao prvi puta susreo s Isusom, upravo je od njega želio ono što sam nije htio dati Bogu, to jest pokloniti mu se. Odonda zloduh na svaki način želi uništiti sve Božje u svijetu, a napose u ljudima, svodeći ih na neljude u postupcima prema sebi jednakima. Stoga i tolika želja u različitih nasilnika da druge vide na koljenima, ne bi li im pokazali svoju nadmoć, a pritom ni ne slute koliko zli vlada njima. U fizičkoj slabosti i iscrpljenosti Isus snagom svoje ljubavi ustaje i nastavlja put koji je zacrtala zloba i tako snagom ljubavi ide prema cilju, našem uzdizanju i svake zlobe. U toj Isusovoj patnji već se unaprijed navijestila patnja mnogih uznika kroz povijest, a nama su još svježa sjećanja na naše patnike nakon Drugog svjetskog rata i u Domovinskom ratu. Te su patnje ugrađene u Isusovu preobražavajuću snagu kojom ti patnici dišu dok ne vape za osvetom, nego za pravdom za koju bi se i službene institucije imale založiti. Naš nam je sveti mučenik Marko Križevčanin uzor koji se u trpljenju mučeništva pridružio svojem učitelju Isusu Kristu da bi i mnogim svojim sunarodnjacima danas od Isusa izmolio snagu trpljenja za dobro naroda. Gospodine Isuse, pomozi nam da i mi tebe ljubimo do kraja. Daj da te uvijek hvalimo i slavimo, da te nasljedujemo i onda kada to nije zgodno i podobno. Daj nam snage da poput tebe strpljivo trpimo prijezir i bol, makar nam se činilo da smo u tome sami, ali s vjerom da si nam najbliži kada trpimo. Četvrta postaja. Isus susreće svoju svetu majku. I dođe majka njegova i braća njegova. Ostanu vani, a k njemu pošalju neka ga pozovu. Oko njega je sjedjelo mnoštvo. I reknu mu: eno vani majke tvoje i braće tvoje, traže te. On im odgovori: tko su majka moja i braća moja? I zaokruži pogledom po onima što su sjedjeli oko njega u krugu i kaže: evo majke moje, evo braće moje. Tko god vrši volju Božju, on mi je brat i sestra i majka. Svatko u nevolji i tjeskobi traži ljudsku blizinu. I Isus je u Gecemaniju to tražio od apostola, svojih prijatelja, kako ih je nazvao na posljednjoj večeri. No u najtežoj nevolji htio si je pridružiti majku. Njezina majčinska toplina uz trajnu očevu ljubav sada su mu jedini oslonac i snaga.
Postao je čovjekom da nam bude bliz. Tražeći blizinu, proglasio nas je svojim najbližim rodom. Možemo li odgovoriti toj stvarnosti? Možemo li prepoznati svoje teške trenutke u kojima nam je Isus jedini oslonac? Možemo li u nevolji drugima biti oslonac? Ugledajući se u službenicu Božju, Mariju Krucifiksu Kozulić, to je, kako nam svjedoči primjerom svoje blizine bijednima, moguće. Gospodine Isuse, oprosti nam za svaki puta kada nismo bili uz druge, kada smo im bili potrebni. Učini naše srce otvorenim za druge, da nikada više ne propustimo susret s bližnjima koji nam je potreban. Uči nas da ljubimo u dobru i zlu, kao što je to činila Tvoja majka. Tvoja je majka i naša majka. Daj da nam bude zagovornica i da nas njezina majčinska ruka vodi k Tebi. 5. postaja. Šimun Cirenac pomaže Isusu nositi križ. I izvedu ga da ga razapnu. I prisile nekog prolaznika koji je dolazio s polja, Šimuna Cirenca, oca Aleksandrova i Rufova, da mu ponese križ. Šimuna Cirenca vojna je sila natjerala da primi milost suradnje s Isusovim otkupiteljskim dijelom. Da je i to djelovalo blagoslovno, svjedoči nam Marko kada spominje i Šimunove sinove. Očito su pripadali zajednici vjernika. Svaku pomoć koju pružamo bližnjemu vrlo lako čitamo upravo u Šimunu. A Isus se i onako poistovjetio s potrebnicima svih vrsta. Kad što i nesvjesno i bez riječi nalazimo takvu pomoć u primjeru predanog života o Bogu i u služnostima, primjerice uređenju crkve. Takvu su pomoć Riječani osjećali u službi Božjem Anti Josipu Tomičiću, jednostavnom sakristanu i molitelju. Kolikima je on svojom jednostavnom riječju razumijevanja i molitvom pomogao nositi njihov križ. Zar to nije poticaj svima da budemo Šimun Cirenac jedni drugima? Ne prisiljava nas na to vojska, nego zakon ljubavi upisan nam u srca. Gospodine Isuse, hvala Ti za sve naše Šimune Cirence. Hvala Ti za sve dobre duše koje stavljaš na naš životni put, za sve koji rado nose dio našega križa u ovoj dolini suza. Daj da i mi nesebično preuzmemo ulogu Šimuna Cirenca u tuđim životima, da tamna srca rasvjetlimo, hladna ogrijemo i tužna obradujemo. 6. postaja. Veronika pruža Isusu rubac. Ko čovjek možda iz Hrvatske, koji Veroniku nam vidjet došao je, da pred Tvom slavom starodavnom stoji zabezeknut, a misli mu se roje. Gospodine moj, Isu Krste Bože, takvo je dakle bilo lice Tvoje. Sveta Veronika, pobožna žena iz Jeruzalema, na putu prema Kalvariji hrabro je pristupila Isusu i obrisala svojim rupsem krv, znoj i pljuvačku s njegova lica. To je učinila kao znak zahvalnosti što joj je Isus darovao zdravlje, jer je imala krvarenje 12 godina, govori nam pobožna poticajna predaja. Za nagradu joj je Gospodin uzvratio svojim likom utisnutim na platnu. Ne plaši se vojnika da bi iskazala ljubav. Svijet je naš pun takvih Veronika, osobito u zdravstvu, posebice u našem hospiciju. Često, a da toga i nisu svjesni, pa možda bili i nevjernici, Isus im ipak otkriva u patnicima svoje lice. Koje li će biti iznenađenje kada stanu pred Božje lice? Posebna Veronika bila je Marica Stanković. Pomažući zasužnjenim svećenicima u komunističkim zatvorima, a potom i sama zasužnjena. Gospodine Isuse, Veroniki si ostavio otisak, a nama daj da budemo Tvoj otisak, da ljudi s lakoćom u nama prepoznaju Tvoju živu sliku. I daj da mi u bližnjima vidimo Tebe i da ih tako što lakše i što više uzljubimo.
7. postaja. Isus pada drugi put pod križem. Molite da ne padnete u napast. Iscrpljenost tijela pokazuje se svom silinom tako da Isus ponovno pada. Možemo promišljati koju snagu crpi iz svoje ljubavi prema Ocu i nama kad ne želi ostati na pola puta. Ta njegova intimna veza s Ocem snaga je kojom pobjeđuje i fizičko posrtanje. Nama je pak pouka da upravo ta veza s Bogom može učvršćivati naš unutarnji hod sukladno s Isusovom preporukom. Molite da ne padnete u napast. A tako lako podlegnemo i napasti da ne molimo, pa onda i sve druge napasti više ne nailaze na potreban otpor u nama da se uzdržimo na razini dostojanstva djeteta Božjega i da donesemo plod dobrih djela. Uzor velikog izgaranja u dobru snagom molitvenog života po Isusovu primjeru imamo u časnoj sestri milosrdnici Žarki Ivasić, koja je unatoč teškoćama i optužbama pružala svoju stručnu bolničku skrb svim potrebnicima njezine pomoći. Ustrajnošću u molitvi zadobivala je snagu za junačka djela ljubavi koju je posvjedočila mučeničkom smrću. Gospodine Isuse, podari nam dijelić svoje ustrajnosti. Daj da budemo od onih koji se ne predaju lako, ni u životu ni u vjeri. Pomozi nam da budemo zahvalni za svaki pad, da ga ljubimo kao dokaz svoje slabosti i tvoje snage, da ga ljubimo kao sličnost tebi, da ga prikažemo tebi na slavu. Neka naša ustrajnost olakša tvoj križ. 8. postaja. Isus tješi jeruzalemske žene. Za njim je išlo silno mnoštvo svijeta, napose žena, koje su plakale i naricale za njim. Isus se okrenu prema njima pa im reče: Kćeri jeruzalemske, ne plačite nadamnom, nego plačite nad sobom i nad djecom svojom. Mnoštvo svijeta i napose žena. Proširila se vijest o usuđeniku, a žene, prema nekim egzegetima, nisu puke narikače, niti protestiraju protiv osude toga čovjeka, nego svojom svojstvenom sućuti svjesno ili nesvjesno priznaju da je on ipak kralj njihova naroda. Suze mogu biti iskrene, ali i glumljene, kao u ostalom i sve naše ponašanje. Jadnik je zavrijedio suze, ali Isus otkriva da smo svi mi jadnici nad kojima i on sam plače kad se odbija njegova ponuda spasenja i oproštenja. Možemo zahvaljivati na njegovim suzama, ali i na suzama svojih majki kad smo ih zbog nečega ražalostili. A Bog je taj koji jedini razumije naše suze, da ih napokon otre s naših očiju, kako navješta Ivan, te nas pridruži bogatstvu svojega života, gdje više neće biti niti plača, ni jauka, premda još uvijek i kruh svoj jedemo sa suzama, kako veli psalmist. Koliko je stvarne svetačke sućuti bilo u mnogih naših hrvatskih svjedoka, spomenimo tek biskupa Langa ili Ivana Bonifacija Pavletića, blaženoga Augustina Kažotića, Patra Gabrića. Gospodine Isuse, i mi te molimo za spoznaju grijeha i za skrušeno srce, da svoje zloće okajemo i oplaćemo u sakramentu ispovjedi. Molimo te i za sabranost u patnjama, koju si ti imao dok si tješio žene na jeruzalemskim ulicama. Zahvaljujemo ti za svaku situaciju kad nam je tvoja riječ donijela mir i nadu, utjehu i snagu. Deveta postaja. Isus pada treći put pod križem. Dok je još bio daleko, njegov ga otac ugleda, ganu se, potrča, pade mu oko vrata i izljubi ga. Isusova tjelesna iscrpljenost slika je naših unutarnjih posustajanja, često i griješno ponavljanih. Ali njegov ponovni pad simbol je i očeva pada oko vrata sinu povratniku. Nakon svega, otac se raduje tom povratku kao što se raduje i svakom našem povratku nakon svakojakih lutanja i stranputica.
Je li to poticaj ispovjednicima da se ugledaju u svetog Leopolda Bogdana Mandića, koji poput milosrdnog oca prima raskajane grešnike, te se oslobode moguće neutješnosti zbog svoje goleme griješnosti? Možemo li u Isusovu trećem padu prepoznati sebe kao ponovno pozvane u blagoslov očeve radosti i blizine u njegovoj kući? Gospodine Isuse, daj da odajemo počast Tvojoj patnji, tako da na raj gledamo kao na svoj konačni cilj. Daj da čeznemo samo za očevim domom, koji si nam otvorio po cijeni Tvoga života. Po svojim nas padovima podigni i daj da ustrajno koračamo prema cilju svoga ovozemaljskog putovanja. 10. postaja. Isusa svlače. Vojnici uzeše njegove haljine i razdijeliše ih na 4 dijela, svakom vojniku po dio. A uzeše i donju haljinu, koja bijaše nešivena, otkana u komadu od ozgor do dolje. Rekoše zatom među sobom: ne derimo je, nego bacimo za nju kocku, pa komu dopadne. Da se ispuni pismo koje veli: razdijeliše među se haljine moje, za odjeću moju baciše kocku. I vojnici učiniše tako. Mogli bismo se podsjetiti onoga što piše sveti Pavao u poslanici Efežanima, kako smo naime krštenjem kao Kristovi učenici obukli novoga čovjeka stvorena po Bogu u pravednosti i svetosti istine. Snagom krštenja svukli smo staroga čovjeka grijeha, a obukli odjeću svetosti. Kao što je Isus svet svim svojim bićem pa i tijelom, tako želi da se njegova svetost odražava i u našem tijelu u punom dostojanstvu, unatoč mnogim zastranjenjima i teškim povredama toga dostojanstva. I blažene drinske mučenice mogu nam biti primjer i zagovornice u očuvanju toga dostojanstva. Gospodine Isuse, molimo Te da dobrovoljno sa sebe skinemo sve svoje požude i da svoje tijelo čuvamo i poštujemo kao Tvoj hram. Daruj nam čisto srce i tijelo. 11. postaja. Isusa pribijaju na križ. Oni povikaše: raspni ga. Kaže im Pilat: zar kralja vašega da razapnem? Odgovoriše glavari svećenički: mi nemamo kralja osim cara. Tada im ga preda da se razapne. Isus pred Pilatom kao razlog svog dolaska na svijet navodi svjedočenje za istinu. A to je istina o našoj griješnosti i o Božjoj beskrajnoj ljubavi. Zbog ljubavi prema nama grešnicima i zbog ljubavi prema Ocu dopušta da ga pribiju na križ. A svijet, kojega smo i mi dio, više voli skučenost, uskogrudnost i okove laži nego istinu koja nas oslobađa. Koliko li su puta tijekom povijesti takve nepoštene presude bile izrečene? Tako se nastoji ukloniti samu istinu. Ali dok osuđujemo Pilata i njemu slične zbog takva ponašanja, ne bismo smjeli zaboraviti da se slično i sami često ponašamo, te slijedeći liniju manjeg otpora radije zabiremo laž nego istinu, ne zamjeranje nego zauzimanje jasnog stava. Još je gore što se laž prodaje pod istinu, pogotovo svim mogućim obavijesnim sredstvima i portalima. Tako i ovaj trajni glagol u naslovu postaje Isusa pribijaju na križ doista i danas traje na sve moguće načine, pogotovo riječima. Istinu pribijamo na stup srama, a pred njom bismo se morali neprestance crvenjeti i tražiti oproštenje za svu neistinu u kojoj se koprcamo. Primjeri blaženog Alojzija Stepinca i kardinala Franje Kuharića mogu nam biti vrlo poticajni da nepokolebljivo stojimo uz istinu o Bogu i o čovjeku. Gospodine Isuse, daj da naše kajanje i naša pobožnost ojačaju, da naša savjest bude glasna, da naše pokajničke suze peru Tvoje rane. Daj nam da po Tvojem primjeru zadržimo mir i ustrajnost kada nas razapinju, da opraštamo onima koji nas ranjavaju uvredama
i da ljubimo one koji nas ne razumiju. 12. postaja. Isus umire na križu. Bijaše već oko 6. ure kada nasta tama po svoj zemlji, sve do ure 9. jer sunce pomrča, a hramska se zavjesa razdrije po sredini. I povika Isus iza glasa: Oče, u ruke Tvoje predajem duh svoj. To rekavši, izdahnu. Isus na križu moli psalme. Tako ne samo da obznanjuje svoju stvarnu dehidraciju, nego još više, žedan je nas i našega spasenja. Ali kad izriče Bože moj, zašto si me ostavio, zapravo nas opominje da se pitamo: Bože moj, zašto smo te ostavili? On koji je žedan našeg spasenja s križa ga udjeljuje najprije razbojniku. Još danas bit ćeš sa mnom u raju. A za mučitelje ište od oca oproštenje. Potom majci daruje sina, a sinu majku. Na sve misli i kad se potpuno razdaje. Stoga je jedini on mogao s punim pravom reći: svršeno je. On je ispunio zadaću koju mu je Otac dao, pa stoga može svoj duh predati u Očeve ruke. Spremno se ponudio Ocu da nam pokaže jutre put našega povratka Bogu i tako nam je olakšao naš hod. A na kraju našeg puta stoji On kao pobjednik nad grijehom, zlom i smrću, da bi nas poklonio Ocu kao svoj dar, pri čemu posreduje Majka, kako često izgovaramo: moli za nas griješnike, sada i na času smrti naše. Tako onda naše nestalno srce nalazi smiraj u njegovu otvorenu srcu. Blažena Marija Propetog Petković crpila je snagu za sve svoje aktivnosti upravo u otajstvu Isusova dara Majke svima nama. Gospodine Isuse, daj nam vjere i mudrosti da na smrt gledamo kao na promjenu, a ne kao na kraj. Smrt je početak vječnosti i nauči nas da je kao Sveti Franjo gledamo kao sestru. Daj da se ne bojimo kada nam jednoga dana dođe i uzme nas sa sobom. Neka po zagovoru Tvoje Majke umremo u vjeri da se selimo k Tebi, da ćemo od tada živjeti blizu, da ćemo se gledati licem u lice. 13. postaja. Isusa skidaju s križa. Josip iz Arimateje, koji je kriomice iza straha od Židova bio učenik Isusov, zamoli Pilata da smije skinuti tijelo Isusovo. I dopusti mu Pilat. Josip dakle ode i skine Isusovo tijelo. A dođe i Nikodem, koji je ono prije bio došao Isusu noću, i donese sa sobom oko 100 libara smjese smirne i aloja. Uzmu dakle tijelo Isusovo i poviju ga u povoje s miomirisima, kako je u Židova običaj za ukop. Isus predade duh svoj u Očeve ruke. Tijelo u ruke Majke, od koje ga je uzeo. Tu je izvor nade svakom vjerniku koji je krštenjem suobličen Kristovoj smrti, da bi s Isusom dijelio njegovu sudbinu ulaska u puninu Božje otkupiteljske radosti. Križ Kristov svjedočki je znak ljubavi koja se tijekom povijesti kao radost otkupljenja prelijevala kroz mnoga mučna probijanja iz naraštaja u naraštaj našega hrvatskog naroda. Pa i onda, kad se o tome nije smjelo javno govoriti. Naši djedovi i bake, naši očevi i majke, naši svećenici i laici zavrjeđuju naše divljenje i zahvalnost za svoju predanost pobjedničkom znaku križa. Gospodine Isuse, oprosti nam za trenutke u kojima smo bježali od teških situacija i od ljudi koji su imali probleme. Daj nam snage da djelujemo prema vlastitim uvjerenjima bez obzira koliko situacije bile zahtjevne. 14. postaja. Isusa polažu u grob. Josip iz Arimateje uze tijelo Isusovo.
povi ga u čisto platno i položi u svoj novi grob koji bijaše isklesao u stijeni. Dokotrlja velik kamen na grobna vrata i otiđe. A bijahu ondje Marija Magdalena i druga Marija. Sjedile su nasuprot grobu. Sutradan, to jest nakon priprave, sabraše se glavari svećenički i farizeji kod Pilata te mu rekoše: Gospodaru, sjeti smo se da onaj varalica još za života kaza, nakon 3 dana uskrsnuću. Zapovijedi dakle da se grob osigura sve do 3. dana, da ne bi možda došli njegovi učenici, ukrali ga pa narodu rekli: uskrsnuo je od mrtvih. I bit će posljednja prevara gora od prve. Reče im Pilat: imate stražu, idite i osigurajte kako znate. Na to oni odu i osiguraju grob, zapečate kamen i postave stražu. Isus počiva u grobu nakon što je dovršio djelo koje mu je Otac namijenio, ali one koje ga nisu prihvaćali živa i ubijen uznemirava. Oni koji mu nisu vjerovali pa su ga dali razapeti, svoje lažne optužbe prikrivaju novom mogućom, prema njihovu zamišljaju varkom njegovih učenika, a istodobno nisu svjesni da navještaju uskrsnuće. Od sada se i na Isusovim učenicima ima obistinjavati Isusova sudbina. Bit će progonjeni, pridruženi njegovoj muci i smrti, da bi time svjedočili svoju ljubav onome koji ih je prvi ljubio. Tako i Isusov grob i grobovi Isusovih učenika navještaju pobjedu ljubavi i života protiv laži ovosvjetskih umišljenika. Kako je važno ne zaboraviti one koji su po Isusovu uzoru dali svoj život za nas, te čuvati njihov spomen i u crkvi hrvatskih mučenika. Gospodine Isuse, daj nam milost da dok živimo svima govorimo o Tvojoj ljubavi, Tvojoj slavnoj smrti i Tvoje riječi koja grije srca. Daj da kroz smrt prođemo kao kroz tunel koji vodi u Tvoj dom. Daj da onoga dana, kada Ti, pravedni sudac, budeš sudio dobre i zle, poput Tebe uskrsnemo na život vječni. Zahvaljujemo Ti, Gospodine Isuse, što smo se ovom pobožnošću mogli pridružiti Tvojem predanju Otcu za nas. U svemu što od nas tražiš, Ti se iskazuješ kao naš uzor i predvodnik. Ni od čega se ne izuzimaš. Sebi si u toj svojoj ljubavi pridružio sebi najdražu majku i tijekom povijesti pridružuješ si crkvu kojoj si povjerio brigu da plodove Tvoga spasenskoga djela ponazočuje u ovome svijetu. I crkvi u našem narodu potrebna je Tvoja snaga da možemo nadvladavati grešnost i utjecaje zloga. Uzdamo se da ćeš i nama udjeliti ustrajnost i vjernost kao i našim prijašnjim naraštajima, da bismo Te uvijek mogli proslavljati svojim životom. Hvaljen budi Isus Krist, raspeti naš otkupitelj, i njegova pod križem žalosna majka Marija.